Bog svima, evo nove teme, kako se osjeća sada kada misli o vama. Dakle, ovdje se radi o osobi za koju ste zainteresirani. Gledamo više ljubavni aspekt, ali ukoliko imate nekoga za koga vas zanima kako se osjeća u ovom trenutku dok misli o vama, onda možete naravno primijeniti čitanje onako kako vam rezonira na osobe sa kojima ste u nekom drugom odnosu. Kod grupe 1 rekla bih da je ova osoba trenutno u fazi samoće. Ne bih rekla da je usamljena jer mi ovo nikako nije taj tip osobe. Dakle, ova energija u koju trenutno osjećam je prvenstveno faza samoće u koju se osoba povukla na neki način dobrovoljno i distancirala od ljudi kako bi porazmislila o nekakvim svojim životnim prošlim, ali i budućim koracima koje je napravila. Ovdje se čini kao da osoba plovi mirnim vodama, kao da sagledava svoje ponašanje kroz tu prošlost i u biti čini mi se da je ta osoba već izanalizirala prošlu situaciju i shvatila u biti koliko ste joj značajni, vrijedni, dragocjeni za njen život. Na prvoj karti imamo muškarca koji je obučen u taj crveni plašt, odnosno kaput. Dakle, crveno ovdje kao znak akcije, pokreta, ljubavi je naznačeno i u krajnjoj liniji to crveno je ono što ovu osobu čini trenutno aktivnom u smislu razmišljanja koliko mu značite. Dakle, povezana je osoba sa kraljicom kupa. Osoba je zapravo svjesna da se mora pokrenuti prema vama ukoliko želi realizirati ovu ljubav u nešto stabilnije, nešto dugotrajnije. I čini mi se da zapravo, obzirom na taj crveni kaput, da je zapravo ljubav motivacija za pokret ka vama ovoj osobi. I ovdje definitivno vidimo jednu jaku emociju i konkretnu akciju kroz neko vrijeme. Ukoliko ste razdvojeni, ova osoba osluškuje zapravo unutarnji glas i nekako kao da se duhovno budi. Tako da ja ovdje vidim zapravo obnovu, preporod i trijumf zapravo nad tim emocijama. Rekla bih čak da ovdje vidim jednu nadzemaljsku ljubav prema vama. Sa 3 štapa ova osoba ima definitivno dovoljno energije da se pokrene i sa ovih 4 novčića i sa kartom Sidro iz Lenormand karata, rekla bih da ova osoba želi graditi dom sa vama, da vaga izbore koje je učinila u životu i da je shvatila da mora biti hrabra i odlučna kako bi slijedila svoje snove i svoje planove upravo vezano uz vas i vaš odnos. Mislim da je ova osoba spremna istraživati nove svjetove unutar sebe, kao i nove svjetove koji se baziraju na vašem odnosu. I nekako iz ovog čitanja imam osjećaj kao da vi vašoj osobi otvarate, dakle, drugačije poglede na život,
neku duhovniju dimenziju, nove vidike i mislim da bih čak rekla da ova osoba razmišlja o vama kao jednoj modernoj osobi sa futurističkim pogledom na svijet. Ali nekako kao da ste unutar sebe zadržali nešto tradicionalno što se ovoj osobi uistinu sviđa. Dakle, sviđa joj se ta vaša kombinacija tradicionalnog sa futurističkim pogledom na situacije, život i ljude. I definitivno smatra sa kraljicom kupa da ste vrlo emotivna osoba, intuitivna osoba. Uz vas se osjeća kao da iscijeljujete rane i osjeća mir uz vas, sigurnost. I zapravo svjesna je da izbore koje će donijeti u nekoj budućnosti, da ti izbori u biti neće biti laki. Ovdje se ipak radi znači o ta dva mača, dakle dvije oštrice i sad osoba nekako pokušava donijeti odluku više razumom nego srcem. Tako da ova osoba zapravo s jedne strane shvaća da nije slušala emocije, svoje emocije u prošlosti i sada će to pokušati popraviti na neki način, no ova osoba zapravo se emotivno zatvara vrlo često, zapravo je zatvorena emotivno. I taj oklop koji je štiti, te emocije koje nosi unutar sebe, nosit će i dalje. Tako da ja mislim da se ova osoba neće potpuno vama otvoriti što se emocija tiče, no iako vas tu zapravo ne mogu obradovati da će vam biti lako s ovom osobom, jer ova osoba ima nekako, kažem, možda tvrđi pogled na svijet, jel, pod navodnicima, i zapravo to osobi paše da ste vi toliko podatni, emotivni, privlačni. I rekla bih da mu paše čak i vaša komunikacija gdje se vi možda čak i više otvarate nego što se otvara ta vaša osoba. Tako da ni ta komunikacija neće biti laka, ali će biti vrlo intenzivna. Vrlo intenzivna i ovdje nekako kao da rješenje vidim u nekom dogovoru kroz razgovor i zapravo to će se dogoditi kroz izlazak u provod, znači neko okupljanje mi je tu, festival, društvo i slično. Tako da u toj nekoj okolini koja će biti poprilično opuštena, tu mislim da možete očekivati od vaše osobe bar neko priznanje, emotivno priznanje. I čini mi se da ova osoba zaista spremna planirati život sa vama, jer ovdje je sidro simbol stabilnog i dobrog života. Tako da definitivno je ovo čitanje gdje osoba koja misli na vas ima uistinu pregršt emocija i lijepo mišljenje o vama, međutim, kažem, osoba je vrlo zatvorena, vrlo teško izražava osjećaje, pa čak u momentima bih rekla da je namjerno distancirana, da se baš previše ne otkriva kako ne bi bila povrijeđena. No, eto, mislim da možete uskoro očekivati jedan lijepi susret, razgovor i odvedite osobu u neko onako malo veselije okruženje gdje će zasvirati neka muzika da vam se osoba možda malo opusti, da napokon
kaže ono što nosi u sebi. Grupa broj 1, ovo je bilo čitanje za vas. Želim vam sve najbolje i čujemo se u nekom narednom videu. Bog! Dobar dan svima, evo nas kod grupe 2. Ukoliko ste se dvoumili možda između grupe 1 i 2, možda ne bi bilo loše da poslušate obje, jer ima nekih možda sličnih, sitnih poveznica. No, u svakom slučaju, ova druga grupa je vrlo jedna emotivna grupa i ovdje vidim jednu predivnu životnu priču o dvoje ljudi koji kao da su odrastali zajedno, tako da ova osoba za koju pitate, ma gdje god bila, vi ste joj doslovno cijeli svijet. Možda je ovo u nekom periodu života bila jedna promjenjiva priča, bili ste mladi pa toplo-hladno, recimo toplo-hladni odnos, jel? No vidi se da ste moguće upravo vi bili konstantno uz tu vašu osobu, da ste oboje doživjeli prepoznavanje u ovom životu, pa ja bih čak rekla da je moguće da se radi o srodnim dušama koje nekako isto razmišljaju, isto djeluju i kao što rekoh, gdje god ova osoba bila i što god ova osoba da radi, koliko god da joj je teško ili da je možda sretna u nekom momentu, ta osoba uvijek i u dobru i u zlu misli na vas. I ja ovo čitanje upravo ovako vidim. Dakle, ova osoba sanjari o vama, mašta o vama, vi ste inspiracija, sreća i zapravo cijeli život. Ne znam što se ovdje dogodilo, ali vidim da se ova osoba u nekoj priči osjeća kao žrtva, iako će ta patnja kroz koju prolazi pomoći da sagleda svoju situaciju, svoj životni put iz nekog drugog ugla na neki drugačiji način. A opet u cijeloj priči vi ste razlog za to. Moguće je da je ta osoba možda u braku sa nekim drugim ili je maštala i još uvijek mašta o braku sa vama. Možete očekivati u nekoj bliskoj budućnosti iznenađenje, dar od ove osobe. Pozitivne vibracije su tu, pozitivni osjećaj, dobra sreća i nekako kao da se ovdje otvaraju neke nove mogućnosti za sreću u vašem odnosu. Osoba trenutno pati, nije joj lako, međutim sva ta sjećanja koja ima sa vama daju joj snagu da prebrodi težak period. Ova osoba razmišlja o tome da ste zapravo baš vi njena prava ljubav, njeno uživanje i ovako kako ja vidim ovo otvaranje, ova osoba osjeća emocionalno ispunjenje uz vas. I to samo uz vas. Ne znam što reći. Krasno je otvaranje, ali mi je pomalo i tužno, jer, kako se kaže, sve se događa u svoje vrijeme, pa tako čini mi se i vaš odnos ovdje ima neko ključno vrijeme kada će se neke stvari ipak razviti u nekom pozitivnom smjeru, ali morate biti strpljivi. To je ono što vidim. A u međuvremenu, kažem, ukoliko ćete biti u kontaktu s tom osobom, ukoliko ćete se možda vidjeti, očekujte neko krasno iznenađenje
i pomozite ovoj osobi da se izvuče iz neke depresije, straha, krivnje. Osoba je poprilično u lošem stanju, bih rekla. Ovdje je naglašena nesanica i ta baš neka jaka krivnja. Kao da se krivi zbog nekakvih događaja kroz vlastiti život. Eto, grupu 2, ovo je bilo čitanje za vas. Želim vam sve najbolje i čujemo se u nekom narednom videu. Bog! Dobar dan svima, evo nas i kod grupe broj 3. Pa po ovom otvaranju rekla bih da se kod treće grupe događa jedna velika promjena. I to uistinu jedna značajna promjena, odnosno značajna promjena u životu osobe koja misli na vas i za koju ste vi pitali. Ovdje je naglasak na kolu sreće koje se okreće i to upravo u ovom otvaranju se okreće na onu stranu zgoditka ili ti pobjede. Ovdje bih rekla da se nešto događa sa emocijama ove osobe, sa njezinim osvještavanjem osjećaja prema vama. I iako ova osoba ima neki strah od promjene, iako osoba misli zapravo da je kraj, i iako su ovdje prisutni strahovi od odbacivanja, ova osoba na neki način radi drastične rezove u svom životu, preporađa se na neki način, možda čak ta promjena načina života, taj novi način možda pogleda na stvari, na život, na ljude, na odnos sa vama, na te osjećaje koje je zapravo na neki način osvijestila, je zapravo bazirano na čišćenju nepotrebnog. I iako ima strah, kao što rekoh, od odbacivanja, od promjene, ova osoba definitivno želi pokrenuti ovu priču na jedan pozitivniji način, jer misli da je zapravo bez vas osiromašila svoj život, kako emotivno, tako i financijski. Možda se ovdje radi o nekom razlazu, razvodu koji se dogodio u prošlosti. Osoba misli da ste joj bili uistinu životni učitelj, da je sa vama zapravo zatvorila jedan ciklus koji ju je obogatio, ali istovremeno i osiromašio nakon vašeg odlaska iz života ove osobe, jer to osiromašenje doživljava u smislu da bez vašeg duha, bez vaše podrške, život zapravo nema smisla. Nekako mi se čini po osjećaju ili ste vi otišli od ove osobe i odšetali iz njenog života, ili ste se pak sporazumno dogovorili da svatko krene svojim putem. No ova osoba definitivno ponovo želi udruživanje, želi obnavljanje odnosa i tome se uistinu iskreno nada. Sa 6 štapova to je zapravo vidljivo i zapravo se osoba nada da će preuzeti vodstvo u ovoj priči, da će upravo ona voditi vas kroz život i to uistinu želi i nekako kroz sva ta sjećanja kao da uči kroz te neke uvide koji su je zabljesnuli u mozgu, kako
da se povrati zapravo na taj prijašnji put koji je bio i vaš put vezano uz vaš odnos. I rekoh, kolo sreće se okreće, a ovdje se okreće na način da će osoba zapravo djelovati hrabrije i gdje će se potruditi da popravi vaš odnos kakav god on bio. To nekako čini u tajnosti, nikom ne otkriva, privatno je vrlo zatvorena i zapravo to unutarnje čišćenje je uistinu djelovalo na vašu osobu i na njen pogled na život zaista sa jačinom te transformacije koja je zapravo potrebna u ovoj priči, jer nekako osoba kao da se digla iz mrtvih, hajmo tako reći. Uistinu želi puninu odnosa, želi se uz vas osjetiti cijelim, želi ponovo proživjeti neke emocije, ali kažem, želi hrabrije pristupiti ovom odnosu i želi zapravo biti ta jedna muška energija, uistinu muška, koja će voditi vas u neku bolju budućnost. Kako god da se ovaj odnos završi, prihvatili vi to ili ne, mislim da će ovaj odnos ipak doživjeti jedan preporod i nešto čemu zapravo možda se vi ni ne nadate, a možda čak i ne želite. Ali definitivno ova osoba želi ponovo obnoviti vezu sa vama, kakva god ona bila, želi obnoviti kontakt i želi da se započne taj neki drugi ciklus koji će biti uspješniji, ako ništa drugo, barem kroz komunikaciju i povremene kontakte. Tako da evo, grupa broj 3, želim vam sve najbolje. To bi bilo to. I budite dobro, čujemo se u nekom narednom videu. Sretno!